Draga moja braćo i sestre, mislim da od današnjeg dana pa sve dok idemo kroz ovaj vikend, mi kao kršćani najmanje u zapadnom svijetu smo suočeni sa jednim velikim paradoksom i kontrastom. Ja ne znam kako je kod vas, ali ovdje gdje mi živimo, svakog jutra ako otvorite vijesti, skoro na svakom kanalu, prvu stvar koju ćete vidjeti, a to su nove brojke koje su mnogo veće od prijašnjega dana. Brojke. Iza tih brojki nalaze se supružnici, nalaze se roditelji, djeca, rođaci, prijatelji, koji bez prisustva njihovih milih i dragih zatvorili su svoje oči. Nije bilo niko njihovih najdražih da ih ohrabri, da im drži ruku i da im kaže doviđenja. To je realnost situacije i života u kojoj se mi trenutno nalazimo, situacija koja se naziva koronavirus, situacija na globalnom području. Međutim, u isto vrijeme, hebrejski narod sada slavi uspomenu na ono što je Bog uradio za svoj narod kad ih je izveo iz egipatskog ropstva. I ta uspomena koja se naziva Pasha je uspomena na tu krv koja se stavila na dovratnike vrata kuće, ta krv koja je imala za cilj da podsjeća ljude da u krvi čovječanstvo ima nadu za tu bolju budućnost. U isto vrijeme, počeći sutra sa takozvanim Velikim petkom, sa nedeljom kad će se ovo praznovanje završiti, koje se naziva Uskrs ili u Srbiji Vaskrs. U ovo vrijeme kada se toliko govori o smrti i nesigurnosti, jedna riječ koja će se često spominjati, a to je život i uskrsnuće. Kao što znate da ovoga tjedna kršćani slave taj veliki događaj kad je Isus Krist nakon svoje velike smrti na Golgoti, kad je onog subotnog dana mora da prebiva u grobu, u to nedeljno jutro kad je uskrsnuo i izvojao tu veliku pobjedu na smrću. Vidite, kršćani sa velikim pravom poklanjaju veliku pažnju na sjećanje na Isusovo uskrsnuće. Kažem sa pravom, jer nažalost najveći događaj u vezi Isusa Krista koji kršćani slave je u stvari Božić. Međutim, činjenica je, kad odete u 4 evanđelja, Božić se spominje samo u jednome poglavlju u evanđelja po Mateju i jedno poglavlje evanđelja po Luci. Očito je da među ranim kršćanima Božić nije bio neki događaj da bi se o tome pričalo i slavilo, jako je značajan. Ali činjenica je kada čitate evanđelja Matej, Marko, Luka i Ivan ili Jovan, posvećuju, svaki od ovih evanđelja posvećuju 1/3 svoga sadržaja na Isusovu smrt i njegovo uskrsnuće. Pišući crkvi u Korintu, Pavle podsjeća Korinčane na ono što je bila činjenica rane crkve, a to je da je Isusovo uskrsnuće bilo u stvari srž evanđelja koji su rani kršćani proučavali.
Ako imate svoje Biblije u rukama, ja vas pozvao da mi se priključite u čitanju nekoliko stihova u 1. Korinčanima u 15. glavi. Ja ću čitati od 1. stiha. Dakle, 1. Korinčanima 15. glava, ja ću čitati od 1. stiha. I Pavle kaže: ja želim da vas podsjetim, braćo, na evanđelje koje sam ja propovijedao, koje ste vi primili i u kome ste utemeljeni. Evanđeljem sa kojim ste kroz koje ste se u stvari spasili. Ako čvrsto držite riječ kojom je propovijedana, da niste vjerovali uzalud. Jer ja sam vam predao ono što je bilo od najvažnije što sam i ja u stvari primio, a to je da je Krist umro za naše grijehe prema pismu i da je bio sahranjen i da je ustao na 3. dan po pismu i da se tada javio Petru i 12 i onda apostol Pavle kaže: pojavio se još i drugima, bio je viđen od više od 500 vjernika u to vrijeme. I na kraju apostol Pavle sa tom velikom radošću izjavljuje: nakon svega pojavio se meni koji sam najmanji od apostola. Kao što vidite, sad je pitanje da li kršćani sa pravom treba da se sjećaju tog velikog događaja kojim nazivamo Uskrs. Odgovor je da, jer po apostolu Pavlu Isusovo uskrsnuće je srž evanđelja. Vidite, na križu ili krstu Golgote Isus je osigurao spasenje za sve nas. Ali kad je ustao iz groba, on je ostavio nadu za sve one koji će prihvatiti to spasenje koje im on osigurao kad je umro na Golgoti. I dozvolite mi samo da uzmem nekoliko minuta da odgovorimo na jedno pitanje, a to je: što je u stvari značaj Isusovoga uskrsnuća? Kao što sam već rekao, Isusovo uskrsnuće dalo je svoj Božoj djeci, svim onima koji vjerom prihvate to spasenje koje im Isus daje. Ostavio im je veliku nadu. Koju nadu? Što je to što je Isus na jedan posebni način ostvario kad je ustao iz groba? Onaj taj prvi dan tjedna. I kad se na kraju pokazao mnogima koji su ga vidjeli. Ono što nam Biblija jasno kaže, a to je da Isusovo uskrsnuće označilo je pobjedu na smrću. Smrt. Riječ od koje se plaše najveći ljudi. Mi možemo svjedočiti ovih dana kako posljedice virusa, do onoga od čega se svi ljudi plaše, a to je smrt. Ali niko nije pošteđen. Čak i državnici i ljudi koji se nalaze na najvišim položajima. Ljudi koji imaju jako mnogo novca. Svi su suočeni sa ovom realnošću, žive u strahu i sa pitanjem da li će mene ovo proći. Onda, u čemu je značajnost tog Isusovog uskrsnuća za vjernike? Vidite, braćo moja i sestre, mi kada dođemo i kad čitamo Bibliju, možemo jasno vidjeti iz prvih stranica Svetoga pisma da smrt je posljedica grijeha, rezultat grijeha koji je došao na ovu zemlju. I zato u Bibliji smrt ima dva aspekta. Prvi aspekt je da je smrt
neprijatelj ljudske rase, ali ne samo ljudske rase, nego i cjelokupnog stvorenja. Apostol Pavle u Rimanima poslanici u 8. glavi kaže da cijelo stvorenje pati zbog prisustva greha na ovoj zemlji, uključujući i životinjski svijet. U 1. Korinčanima poslanici u 15. glavi u 26. stihu Pavle naziva smrt da će biti uništena kao posljednji neprijatelj. Braćo moja i sestre, ako odete u razne crkve, među raznim kršćanima, vi ćete naći kako razni kršćani imaju razni pristup smrti. To sam radio kao pastor prije mnogo godina. Posle jedne od mojih sahrana, ljudi koji su prvi puta čuli neku vijest o uskrsnuću, otišli su da pitaju sveštenika da li je istina ono što adventistički pastor je propovijedao da će ljudi ustati. Odgovor sveštenika je bio: ljudi, kako možete vjerovati da će ljudi ustati jednoga dana ispod 2 kubika zemlje? Vidite, to je jedna realnost. Da čak i kršćani mogu negirati stvarnost uskrsnuća. S druge strane, kad sam došao ovdje u Sjevernu Ameriku i kad sam nekoliko puta prisustvovao sahrani kršćana, jako me iznenadilo kad sam vidio da sahrane ovdje skoro izgledaju kao neko slavljenje. Zašto? Jer to ide sa teologijom mnogih protestanata ovdje. Mnogi protestanti u stvari ne vjeruju da ljudi umiru, nego oni idu i nastavljaju da žive sa Kristom. Zašto bi onda ljudi žalili? I zato ne uzimaju smrt kao nešto ozbiljno. S druge strane, mi imamo jako mnogo kršćana koji vjeruju da u stvari smrt nije prestanak života. Smrt u stvari znači nastavljanje života. Bilo da su ljudi dobri pa su otišli u raj, ili nisu bili vjerni Bogu pa su otišli u pakao. Ali smrt jednostavno znači novu tranziciju u ljudskome postojanju. Vidite, braćo moja i sestre, to nije biblijsko učenje. Po Bibliji smrt je prestanak potpunoga života. To je prestanak čovjekovoga postojanja. I po Bibliji, dozvolite mi da spomenem još jedan put, smrt je neprijatelj ljudske rase. Smrt je posljedica grijeha. Nešto što Bog nikada nije predvidio da bude dio ljudskoga postojanja. Bog nikada nije u svome planu predvidio da ljudi umiru. I zato prva stvarnost Isusovoga dolaska, a to je da će biti opće uskrsnuće. I kako čitamo u knjizi Otkrivenja u 21. glavi u 4. stihu, sa tim novim stvaranjem nove zemlje i smrt će doći svome kraju. Smrt je neprijatelj ljudske rase. Broj 2. Drugi aspekt smrti u Bibliji je da, iako je smrt neprijatelj ljudske rase, smrt je međutim pobijeđeni neprijatelj. Isus Krist, kad je umro na križu Golgote, kad je obezbijedio spasenje za ljudski rod, on je sa tom svojom smrću u stvari pobjedio smrti i napravio je smrt da bude taj pobijeđeni neprijatelj. Zato svi oni koji vjerom prihvate ono što je Isus uradio za njih, smrt nije vječni gubitak, nije početak tog vječnoga nepostojanja, nego po Bibliji za vjerne smrt jednostavno znači spavanje. Spavanje koje u stvari uključuje taj moment kad će jednoga dana
i doći buđenje. Ali vidite, sve je to ostvareno samo zbog onoga što je Isus ostvario na križu Golgote. Ovo nam je jasno naznačeno u knjizi Otkrivenja u 1. glavi, kad apostol Ivan ili Jovan našao se na ostrvu Patmosu, suočen sa tom velikom neizvjesnošću, nije znao kakva će biti njegova budućnost, kakav će biti njegov kraj na tome otoku. Tada je Isus došao da ga posjeti i apostol Ivan je pao tamo pred Isusove noge i mi čitamo u 17. stihu i kaže: kad sam ga ja vidio, ja sam pao pred njegova stopala kao mrtav. I on je stavio svoju desnu ruku na mene i kazao mi je: prestani da se plašiš, ja sam prvi i posljednji. Ja sada živim, jer sam bio mrtav i pogledaj, ja sam došao ponovo u život i ja imam ključeve od smrti i od pakla. Vidite, Isus je izvojevao pobjedu nad smrću i zato on drži ključeve od smrti. I zato je za kršćane smrt pobijeđeni neprijatelj. U Otkrivenju 14. glavi u 13. stihu mi čitamo one riječi da za pravednike smrt jednostavno znači prestanak muke i patnje u ovome životu, kada ljudi idu da se odmore od svojih dijela, čekajući na taj dan, kad će onaj koji je umro na Golgoti ponovo da dođe, da ih probudi i da ih odvede u taj život. I po apostolu Pavlu u 1. Korinčanima u 15. glavi, Isusovo uskrsnuće je garancija da svi oni koji vjeruju u njega ponovo će uskrsnuti i doći u život. To Isus izrazio u riječima dvijema sestrama od Lazara koji je bio umro. Isus ga je uskrsnuo kad im je Isus kazao: ja sam uskrsnuće i život i svako koji vjeruje u mene će živjeti ako umre. I svako koji živi i vjeruje u mene neće umreti. Isus kaže neće umreti za uvijek. I Isus pita Mariju: da li ti ovo vjeruješ? Apostol Pavle je pisao u 1. Korinčanima u 15. glavi. Kad čitate tamo od 12. i 17. stiha, da u stvari Isusovo uskrsnuće je garancija svim vjernicima da i oni će jednoga dana uskrsnuti u vrijeme Isusovoga dolaska. Ali apostol Pavle ovdje dodaje nešto što je jako interesantno. I to je ono što nas ovi dani Uskrsa podsjećaju. Kaže, ako Krist nije ustao, vaša vjera je bezvrijedna. Vi ste još uvijek u svojim grijesima. Tada i oni koji su zaspali u Kristu, oni su nestali zauvijek. I tada apostol Pavle kaže, ako mi kao kršćani samo u ovom životu se nadamo u Krista i kad smo umrli, to je kraj. Kaže, mi smo tada od najnesretnijih ljudi u svijetu. Nismo uživali ovaj život. Završili smo ga bez ikakve nade. Braćo moja i sestre, jeste, mi imamo nadu. Tu nadu Isus je osigurao na križu Golgote kad je umro. I kad je uskrsnuo, zato je mogao kazati u Evanđelju po Ivanu u 11. glavi u 25. stihu. Ja sam uskrsnuće i život. I svako ko vjeruje u mene, ako i umre, jednoga dana živjet će. Braćo moja i sestre, dozvolite mi da sa ovim završim. Vi svi koji slušate ovaj moj kratki govor, vjerujem imate nekoga od svojih milih i dragih, gdje ste morali sa bolom u srcu
da posmatrate kako oni zaklapaju oči, ali sa tim riječima doviđenja, sa kojim je izražena ta nada da ovo nije kraj. Neki od vas možda imate svoju djecu koji su prerano morali da završe ovaj život. Možda imate svoje roditelje. Moja supruga ima svog oca i majku. Ja imam svog oca koji je pre nekoliko godina zatvorio svoje oči. Ja vjerujem da mnogi od vas koji slušate ovo, možete se sjetiti svoj mili drag, možda svojih prisnih prijatelja sa kojima ste se morali na jedan iznenadni način da se rastanete. Vidite, Uskrs, Isusovo uskrsnuće nas podsjeća da je ovo samo privremeni rastanak, da jednoga dana sve one sa kojima smo se bili rastali, možda na jedan iznenadan način, da jednoga dana ponovo ćemo se sa njima sresti. A o tome nam apostol Pavle govori u prvoj Solunjanima poslanici u 4. glavi. Braćo moje sestre, jednoga dana i mi ćemo morati zatvoriti svoje oči. Ne znam, možda neki od nas morat ćemo da doživimo sudbinu za vrijeme ove korona krize u kojoj se nalazimo. Ne daj Bože. A to je realnost života. Ja, braćo i sestre, ne znam šta pojedinci od vas suočavate u svom životu. Možda od vas imate razne druge zdravstvene probleme. I možda vam je doktor kazao, nećete još dugo. Ne znam šta je vaša situacija, ali niko od nas ne zna šta ga čeka u životu. Ja mogu sjesti danas u svoje auto i da se više nikada ne vratim svojoj kući. Ali, braćo moja i sestre, mi imamo nadu. I to je ono što nam je Isus osigurao na križu Golgote. Ja nikada ne mogu zaboraviti te moje drage sestre, koju sam toliko volio i toliko sam ju cijenio. I sve braća i sestre cijenili su je u toj crkvi, u tom jednom velikom selu. Nikad ne mogu zaboraviti kad sam dobio vijest da joj doktor rekao da je imala samo još jedno kratko vrijeme da živi. Nikad ne mogu zaboraviti, često sam je posjećivao, svaki put kad sam je posjećivao, vidio sam kako se njeno stanje pogoršava. Jednoga dana, to je bila subota poslijepodne, došao sam da ju posjetim. Kad sam ušao u kuću, to je bila subota poslijepodne, mogao sam vidjeti kostur koji se nalazio tamo na krevetu. U isto vrijeme u sobi bilo je nekoliko od njenih susjeda. Dok sam tamo gledao, svi su šutili. Jedna od osoba koja je bila u sobi kazala je, evo vi svi vjerujete ovdje Boga, i ona je vjerovala. Služila je svom Bogu 40 godina, gdje je njen Bog sada dok ona pati i vjerojatno će završiti svoj život. Ja nisam znao što da kažem, situacija je bila jako nelagodna i ova izjava koju je ova osoba napravila uopće nije bila prikladna za tu situaciju. Ali u tom trenutku ja sam primijetio kako ovaj kostur sa kreveta htio je da se podigne. Ja sam priskočio i podigao sam tu našu dragu sestru, majku u Izraelu, podigao sam je da je mogla sjediti, polu sjediti na svom krevetu. I ona je tada pogledala ovu osobu koja je bila izjavila ove riječi i rekla je, da, ja sam služila mome Bogu 40 godina. On je uvijek bio dobar prema meni. Ja ne znam zašto mi se sad sve ovo događa. I vjerojatno uskoro morat ću da zatvorim svoje oči. Ali ja znam da jednoga dana moj Bog neće me zaboraviti. Jer on će stati na mome grobu i pozvati me po mome imenu. Tad se okrenula prema toj osobi još jedanput i kazala je, jednoga dana i ti ćeš morat zatvoriti svoje oči. Da li si ti sigurna da jednoga dana tvoj Bog staće na tvome grobu i pozvati tebe po tvome imenu? Da, braćo moja i sestre, mi imamo nadu zbog onoga
što je Isus Krist učinio i ostvario za sve nas na križu Golgote. Vidite, Uskrs nije u farbanju jajeta, nije u pijanju alkohola i u nekome slavljenju, u nekoj slavi. Uskrs je vrijeme kada trebamo uzeti naše Biblije i da čitamo one odlomke iz Biblije, da se posjetimo svega onoga što je Isus uradio kad je umro za nas na križu Golgote. Uskrs je vrijeme da nas podsjeti na tu prošlost što je učinjeno za nas, a ujedno da nam ukaže i na tu budućnost što još Isus će uraditi za nas. Kad jednoga dana svu svoju djecu, oni koji će biti živi u času njegovoga dolaska, kad će ih preobraziti, dati im novo tijelo, i kada sve naše mile i drage, sav spašeni Božji narod kroz vijekove, kad će on podignuti na novi život u preobraženom tijelu. Kako apostol Pavle kaže u 1. Solunjanima u 4. glavi, uskrsli pravednici sa živim pravednicima zajedno će kao jedna grupa biti uzeti da sretnu svoga spasitelja gore na oblacima. Tada ćemo zauvijek biti sa njime. Tada ćemo konačno vidjeti njegovo lice. To je ono što nas Uskrs uči. To je ta velika nada koju smo mi dobili kroz Isusovo uskrsnuće. Neka ta nada krepi nas, vodi nas u tokove velike krize koje se čovječanstvo nalazi. Neka nas posjeća u toku ovoga vikenda dok mnogi kršćani na razni možda pogrešan način slave taj dan Isusovoga uskrsnuća. Pa neka ta nada nas vodi da ako prođemo kroz dolinom sjena smrtnoga. Smrt nije kraj. Smrt je samo jedan privremeni prestanak našeg postojanja. Do onoga dana, kao što je Isus uskrsnuo, tako i njegova djeca će ustati na novi život. Neka nas Bog blagoslovi u svemu tome. Amen.